Poštovani gledatelji, dobar večer. Evo nas u još jednom pres klubu. Dok raspravljamo o velikim svjetskim temama, dok razgovaramo o predsjedničkim izborima, a u principu u njima nas samo guraju na vječne rasprave Milanovića i Plenkovića, pritom jedan i drugi od nas radi zapravo ridikule, jer se o meritumu u stvari permanentno ne raspravlja. Za cijelo to vrijeme postoji jedan segment života u glavnom gradu Hrvatske, u gradu u kojem živi gotovo milion ljudi, u kojem zapravo ništa ne funkcionira. Ni jedan segment komunalnog, dakle zapravo općeg života, da tako kažem, u Zagrebu ne funkcionira. U ovom gradu, koji ima proračun od 2,5 milijarde eura, ne funkcionira javni prijevoz, ne funkcioniraju komunalne službe. Primjerice, svako malo pucaju gradske cijevi plina ili vode. Ja znam da nisu oni za sve krivi, ali ništa nisu napravili u 4 godine. Kod svake veće kiše kanalizacija ne funkcionira. Pritom, za zadnje 4 godine ovog nesposobnog alternativca na čelu grada nije napravljena ni jedna jedina garaža za parkiranje. Brojke o sagrađenim vrtićama i školama uglavnom su lažne. A Tomašević je ubio gradski promet gradeći biciklističke staze na način da je faktički zaustavio gradski promet na ključnim mjestima. A tvrtke pod njegovom kontrolom zadužene za obnovu prometnica, o tome bi trebalo snimati filmove, mjesecima rade poslove na način da 2 dana rade, a 4 dana se nitko ne pojavljuje na gradilištu. I tako doslovno mjesecima. Zagrepčani, trpeljivi, kakvi već jesu, šute. A mediji sve prikrivaju, jer novac koji stiže u mediji očito je tako velik i tako obilan da se o problemima razgovara na kapaljku. Grad smrdi, doslovce, zbog nesređenog otpada kao nikada. U centru grada su pokupili kante za otpad, ali nisu svugdje sagradili spremišta. Tako da ljudi nerijetko smeće moraju nositi pola kilometra ili i dalje da bi ga uopće mogli baciti. Kod mene u Gračanima morate hodati 1,5 km da bi imali gdje baciti boce, flaše. Dalje, Zagrebačka plinara koja je izgubila natječaj za opskrbu grada plinom, to je horor svoje vrste, je zahvaljujući Tomaševićevim trikovima zadržala dio građana na opskrbi plinom putem gradske plinare, ali je desetke tisuća građana ostavila na cjedilu. Naime, od otprilike 170 tisuća kućanstava, kako stručnjaci tvrde, koje su ostale u gradskoj plinari, postoji informacija da u gradskoj plinari nisu uspjeli obraditi, odnosno ažurirati, oko 30 tisuća korisnika, te su ih prebacili na Međimurje plin bez njihove volje. Znam o tome puno jer sam ja jedan od takvih. Dakle, iako sam potpisao ugovor da ostavim kod starog dobavljača, oni nisu uspjeli taj moj ugovor ažurirati, pa je Međimurje plin dobilo popis u kojem sam i ja i uredno su mi ispostavili račune, tako da bi trebao platiti za isti mjesec zapravo dvojici. Takvih kao ja, navodno, ima 30 tisuća. Sad zamislite tu nesposobnost jugoslavenskih razmjera. Kažem jugoslavenskih razmjera jer malo ljudi zna da su komunistička vlasti, recimo zgradu Vatroslava Lisinskog, gradili punih 15 godina, doslovno. U cijeloj toj situaciji mediji se ponašaju kao da sve funkcionira, tu i tamo imamo poneki problem. Potpuno je neobjašnjivo, osim da reklame rade svoje, da se mediji tako ponašaju prema situaciju kako je Zagreb zapravo nikad nije bio. O toj najnesposobniji od svih zagrebačkih vlasti večeras razgovaram sa iznimno upućenim u te probleme, gradskim zastupnikom Ivicom Lovrićem. Poštovanje, dobrodošli. Dobar večer, lijepi pozdrav. Ja bih mogao skoro sam voditi emisiju, koliko samo dok nabrojim sve probleme što se u gradu dogodilo. Ajmo početi od ovog plina zadnjeg, jer je to stvarno nevjerojatna stvar, da oni nisu uspjeli zažurirati ugovore ljudi koji su htjeli ostati kod njih i sad u tom kaosu, a čujem da je cijena podskupila među vremenom. Prvo je sramotno što su uopće izgubili natječaj. Znači, i HERA im je čak izišla u susret pa i ponovila natječaj. Dala im još jednu priliku, pa ni to nije pomoglo. A onda je Tomašević, da bi spašavao svoj politički obraz u biti, da bi svoju političku sudbinu spašavao, pribjegao jednom modelu, ja bih opet rekao, prevare i zavođenja građana da idu na tržišnu cijenu kod gradske plinare opskrbe na način da je tu kampanju započeo tek 1. rujna. A znamo da ako se radi o 300 tisuća korisnika, to ne možete obraditi u mjesec dana, umjesto da je već u lipnju, kad je vidio da je izgubio na natječaju, krenuo, ako je već mislio spašavati na taj način posao gradske plinare opskrba, pa da je krenuo u tu kampanju i da su tijekom srpnja, kolovoza i rujna građani mogli potpisivati ugovore i odlučiti se na tržišnu uslugu,
On je to krenuo, trebalo im je očito jako dugo da se pripreme. Loše su se pripremili, nisu obradili ugovore. Imamo ovaj slučaj, mislim da je negde oko 30.000, dobro ste rekli, tih građana koji su se odlučili za gradsku plinaru Zagreb, ali oni nisu uspjeli obraditi do 1. listopada. Kako niko ne odgovara za ovakve skandale? Skandala je bezbroj. Znate, tako da je, to je samo jedna kap u moru. I onaj, to zagorčava život građanima, jer bi trebali platiti i jednom i drugom. Da ne govorim, pitanje je, a ono na što nam Tomašević ne želi odgovoriti, ja ga uporno već mjesecima pitam, po kojoj je cijeni i pod kojim uvjetima on dogovorio količinu plina za ogrjevnu sezonu? On bi to morao reći građanima. Ne želim vam reći. Jer reći ću, recimo, u vrijeme kad su oni radili kalkulaciju i kad su nudili aktualnu cijenu građanima, cijena megavata na tržištu je bila negdje 37 eura, sad je već prešla 42. Znači, otišla je gore za više od 10%. Sad je pitanje koliki će samo biti gubitak gradske plinare opskrbe u ovoj sezoni. Sigurno će biti, pitanje koliki će biti. Znači, mi smo do dolaska Tomaševića na vlast imali gradsku plinaru koja je bila izuzetno profitabilna, koja nije opskrbljivala samo grad Zagreb, nego još gradove od Rijeke do Koprivnice, Križevce, Karlovac, Bjelovar, praktički pokrivala je veći dio Hrvatske, a sad smo, ne samo da smo izgubili to izvan Zagreba, nego smo izgubili i Zagreb. I tu, pokušavajući spasiti svoj politički obraz, Tomašević sad po nekim iznimno štetnim uvjetima nudi građanima plin i naravno opet gubitke te koje ćemo znati tek sljedeće godine platit će građani grada Zagreba. To je nešto što neće spasiti plinaru, ali će debelo isprazniti džepove Zagrepčana i isprazniti će debelo zagrebački proračun. Dobro, čovjek ne zna otkud početi kad priča o ovoj stvarno nevjerojatno nesposobnoj vlasti. A možda je promet nekako najvidljiviji. Koliko čovjek mora biti ograničen ili glup, ja nemam boljih riječi, ni pristojnijih, nesposoban da za dan svih svetih zatvorite tri ceste koje vode prema Mirogoju. Pa to da platite nekom neprijatelju Hrvatske, ne bi mogli platiti toliko da za dan svih svetih sve tri ceste do kojih, s kojim možete doći, osim ove donje sa Zvijezde, bile su u rekonstrukciji. Pa tu su dvije stvari. Jedna je nesposobnost. Oni zaista i ono malo radova što su organizirali nakon tri godine na vlasti, nešto zamjene vodovodnih cijevi i plinskih, to je najduža dionica je bila, čini mi se, u Mlinarskoj 650 metara. I bilo je na desetke mjesta u gradu takvih malih hitnih intervencija. Oni to nisu sposobni organizirati. Ali ne smijemo smetnuti s uma ni njihovu ideološku agendu da oni zaista žele zagorčati građanima život u gradu. Šta mislite da je to namjerno? Ja mislim da ima i jednog i drugog. Da ima jednog i drugog, tako da oni su, poznate su ona njihova interna predavanja gdje oni jedni drugim objašnjavaju da trebaju otežati građanima, odnosno zgaditi nam korištenje automobila. Da bi prešli svi na javni prijevoz. Ne samo da bi prešli na javni prijevoz, jer javni prijevoz ne funkcionira, nego da bi građani živjeli u getu. Poznata je ta njihova agenda 15 minutes, da vi u biti bi trebali živjeti u svom kvartu i obavljati i kretati se samo tamo gdje možete pješice ili biciklom stići za 15 minuta. To je negdje u krugu od nekih kilometara i pol do dva. Znači, vi bi trebali stanovati i kretati se u krugu od kilometara i pol. To je način kako se onda masa lakše kontrolira. I to je ta agenda 15 minutes, koju oni javno ne govore, ali ju kroz tu svoju ideologiju odrasta pokušaju primijeniti u Zagrebu. Nije to jedini, imamo takvih primjera još u svijetu. Dobro, a biciklističke staze, sužavanje cesta... Ukidanje parkirnih mjesta. Da, vodi kaosu. A to stvarno, ako imate prostor kod cijene inteligencije, to nećete napraviti ako ne želite kaos. Ako ne želite kaos, tako je. Ali ja mislim da uz nesposobnost, a nesposobnost je definitivno oko organizacija radova, oni su sve ove prekope što su radili tijekom ljeta, asfaltiranje, nakon toga su povjerili zagrebačkim cestama. Ali su oni u protekle tri godine uništili i devastirali zagrebačke ceste. Zagrebačke ceste su prije dolaska Tomaševića na vlast proizvodile i ugrađivale negdje između 180 i 200 tisuća tona asfalta godišnje. Trenutno su u ovoj godini sad na nešto više od 80 tisuća. Znači, oni su više nego prepolovili sposobnost zagrebačkih cesta. E kako će oni na vrijeme asfaltirati prijekope kad jednostavno su ih i kadrovski, i organizacijski, i strojno devastirali? Umjesto nekoliko ekipa za asfaltiranje imate jednu kompletnu. Navešću samo primjer, recimo, kako je to funkcioniralo Mlinarske ceste. Znači, tamo se mijenjao plinovod u dužini od 650 metara.
A izvođač, tvrtka koja je dobila na natječaju, taj posao završila 1. kolovoza. U roku. Rok im je bio 30 dana od 1. srpnja do 1. kolovoza. Da je normalna organizacija, negdje do 3. četvrtog u roku od 2 do 3 dana Mlinarska bi bila asfaltirana. Međutim, kako se čekalo na Zagrebačke ceste, ona je to uspjela asfaltirati nakon 80 dana. Znači, ponavljam, cijelo ljeto, znači i kolovoz, i rujan, i većinu listopada smo se tamo najprije vozili u prašini, a poslije u lokvama vode. Sad se vozimo po Medvedi. Po sredini Mlinarske, ako se sjećate, bilo je ogromno jezero nakon onih kiša u listopadu ili krajem rujna i onda radove su započeli kad sam ja tamo organizirao presicu. Tek su to jutro, netom prije presice, poslali cisterne da usisaju vodu i taj dan su krenuli s asfaltiranjem. Mislim, da bi donekle prevenirali tu svoju medijsku štetu, ali nakon više od 60 dana. A sad je slično u Medvedgradskoj i na... To isto cijelo ljeto kopalo. Da, i na brojnim drugim mjestima. To jednostavno, kažem, i politika odrasta, ali jedna totalna nesposobnost. Pa dobro, na početku školske godine, ja stvarno mislim da se radi o ograničenosti ili o svjesnoj zlobi namjere. Ne mogu vjerovati, jer je to... To je, kako bih rekao, to je stvarno zločin. I o jednom i o drugom. Recimo, vi kopate Vukovarsku i Savsku, centar grada Zagreba, na početku školske godine. Ja znam da oni imaju, uglavnom, pse i mačke šetaju po gradu, ali ko ima dvoje ili troje djece? Njemu ne pada na pamet da otvori... Pa mi smo sve do nedavno, do prije nekoliko dana, kad gledamo podsjemensku zonu, imali zatvoreni tri pravca. Zatvoren je Pantovčak, bilo je zatvoreno Gornje prekrižje koje je otvoreno tek jučer i bila je zatvorena Mlinarska. Znači, od četiri pravca tri ste zatvorili, i to mjesecima. I tako se dočekala i početak školske godine, i tako je bilo i cijeli rujan i listopad. To je definitivno nesposobnost, ali u tim ideolozima možemo, a to je gospođa Dolenc je pisala i radove na tu temu odrasta, u tim njihovim ideolozima čuči ta jedna želja da nam zgade život u gradu, da nam ga smuče i da mi jednostavno prestanemo se živjeti i kretati. Osim ovih njihovih koji ustaju u 11 sati, koji onda dobar novac dobiju kroz udruge da bi mogli živjeti i ne rade ništa. Da, o tome ćemo... Koji djecu ne voze u vrtić, koji ne voze djecu u umjetničke škole, koji ne voze djecu na treninge ili u školu. Strašno. Jakuševac, sada nakon svega i nakon tragedije koja se dogodila, Tomašević tvrdi da su krive oborinske vode i da postoji nalaz o tome i da je to zapravo stručni odgovor za Jakuševac. Tomašević u svojoj dobroj maniri laže. Kad je u pitanju Jakuševac, vrlo je dramatična stvar na koju smo mi, ja mislim da sam čak i u vašim emisijama upozoravao. Znači, dolaskom Tomaševića na vlast, on na Jakuševačko brdo počinje dovoziti bio otpad, koji se ne smije. Bio otpad sadrži 80% vode. I također, tamo je instalirao neke drobilice na Jakuševcu, čak se s time jako hvalio, koje... glomazni otpad melju, prvenstveno je to namještaj i slično, melju u prašinu i on je i tu prašinu i taj bio otpad deponirao na Jakuševačko brdo, protuzakonito. A znamo da se od bio otpada koji ima 80% vode i prašine ne može zidati brdo. I što se dogodilo? On je u te nepune 2,5 godine gore odvezao negdje između 50 i 60 tisuća tona bio otpada. Ako to pretočimo u vodu, ako je 80% vode, onda je to gotovo 40 miliona litara vode. Znači između 40 i 50. I naravno da u tom tijelu ima jako puno vode, ali ne iz oborinskih voda, nego isključivo iz voda koju on doveza u biootpadu. I to je jednim dijelom potvrdila inspekcija Državnog inspektorata, koja je u siječnju 2024. podigla optužni prijedlog protiv Vića, jer jasno navodi da nisu dovozili gore onaj otpad koji su smjeli, nego naprotiv ono što nisu smjeli, koja je ustanovila također u siječnju ove godine da je Jakuševačko brdo nije popunjavano sukladno postojećoj građevinskoj dozvoli, da je ona u cijeloj 23. kršena. I na koncu i ja sam na svom Facebooku prije godinu dana objavio slike, fotografije tona i tona bio otpada koji je dovezen na to brdo. Čekajte, ali izlazi neka kazna od govornosti iz toga? Sad se postavlja pitanje što čeka Državno odvjetništvo.
gotovo je godinu dana od eksplozije, ozlijeđeno je 9 ljudi, jedan izuzetno 9 zaposlenika Zrinjevca, jedan izuzetno teško i napravljena je ogromna. Ta materijalna šteta se mjeri u desecima miliona eura da bi se to sve saniralo. I zbog tog odrona prijeti nam i eksplozije, svaki dan nam prijeti potencijalno nova eksplozija na Jakuševcu. A Tomašević sve to zamagljuje time da kaže previše je vode u tijelu Jakuševca, što jednostavno nije točno. To je samo još jedna od njihovih laži za koju ja vjerujem da će državno odvjetništvo na vrijeme raskrinkati i da će izići sa ovim što se jako dobro zna, samo eto treba dobiti taj svoj pravosudni sudski epilog. Druga stvar o kojoj Tomašević govori, on tvrda za činjenicu da nije krenuo u gradnju, on to je jedino što priznaje, ali to je tako evidentno da se ne da lagat. Tvrdi da nije krenuo izgradnju novog odlagališta, dakle pričamo o Resniku, zato jer je zapravo doživio zavjeru i HDZ-a i dijela oporbe koji ne žele dopustiti, odnosno prepustiti da se tamo ide graditi novo. To je potpuna laž. Ja sam duboko uvjeren da Tomašević, iako je on najavljivao da će u 2024. zatvoriti Jakuševac, to nije želio, ali nije ni sposoban. Postoje dvije stvari, opet kao pitanje, to ćemo teško ikad razlučiti. Uglavnom, bivša gradska uprava je napravila dva ključna preduvjeta za zatvaranje Jakuševca. Jedna je građevinska dozvola za izgradnju sortirnice i druga je građevinska dozvola za izgradnju kompostane. Da je grad ima sortirnicu. To je sagrađeno? Ne. Tomaševića su dočekale završene, odnosno ishođena građevinska dozvola za sortirnicu i vlada je prošle godine raspisala i natječaj za evropska sredstva za izgradnju sortirnice. Tomašević se nije htio javiti na taj natječaj. Zašto? E, to je njegov pitanje. Jer da mu se nisu sviđali uvjeti natječaja. A uvjeti natječaja propisuje Evropska unija jer daje i sredstva. S druge strane, za kompostanu u Novskoj bilo je u postupku, znači bila je predana sva dokumentacija za ishođenje građevinske dozvole. To je rekao da ga je HDZ namjerno. Nije njega, nego on jednostavno odustao od tog projekta. I sad ću vam reći, izgradnja te kompostane u Novskoj bi koštala 27 miliona eura. I to se moglo većim dijelom financirati evropskim novcem. Tomašević nije htio graditi kompostanu, vozio bi otpad na Jakuševac. Nakon eksplozije prinuđen je bio otpad predavati privatnim oporabiteljima. To su prvenstveno tvrtke iz grupacije CIOS. On u ovoj godini će CIOS-u i povezanim društvima platiti više od 11 miliona eura za zbrinjavanje bio otpada. Gotovo polovicu cijene kompostane. Potpisao ugovor i za sljedeću godinu. Također zna 11 miliona eura. I raspisao ovih dana, pokrenuo je postupak javne nabave za sljedeće 4 godine za zbrinjavanje biootpada na 56 miliona eura. Znači, on će, tu ne računam PDV, on će tu negdje 80 miliona eura, ako on ostane na vlasti, u sljedećih 6 godina dati privatnim oporabiteljima, znači oko 80 miliona eura, umjesto da je za 27 sagradio vlastitu kompostanu. E sad, tko je tu lud? Tu su u igri velike brojke i teško mi vjerovati da je ekipa iz Možemo toliko naivna da tu nema određene financijske interese kad se tako bezočno rasipa novac. Međutim, znate, to je ogroman novac. To su troškovi na koje niti jedno komunalno poduzeće u Europi ne može računati. I zbog toga je, recimo, Gradska čistoća u prošloj godini nakupila 27 miliona eura minusa. Ako se nastavi ovako trošiti, taj minus će biti možda na razini godine i 40 i 50 miliona eura. A opet će to sve pasti na leđa Zagreba. Znači, Gradska čistoća po Tomaševićem upravom je prošle godine poslovala s minusom od 27 miliona eura, odnosno preko 200 miliona kuna. To je neupamćeno. Nikad se to dogodilo nije. Ona u svojoj povijesti nije imala, kada sve zbrojimo, nije imala toliko onaj gubitka. Koliko je on natukao samo u jednoj godini u 2023. Dobro, ali vratimo se na Jakuševac. Vi da bi zatvorili Jakuševac, morate otvoriti neko drugo mjesto gdje ćete odlagati otpad. Ne drugo odlagalište, oprostite, nego sortirnicu i kompostanu. I onda mi jako malo ostane otpad. Znači, Zagrebu nema potrebe. Dakle, vi ne bi zatvarali Jakuševac? Ne, Jakuševac se mora zatvoriti. Gdje ćete voziti onda taj otpad? Ali vi kad izdvojite bio otpad i kad izdvojite i ono sve što sortirate, plastiku i ostalo, ostaje mi jako malo otpada i postoje vam tehnologije. Recimo, Zagrebački Doking je razvio onaj tehnologiju da iz tog ostatka otpada se proizvodi vodik. Vodik? Vodik, da. Koji možete prodavati.
Tako i bivša gradska uprava je već imala jedan onaj pripremljen projekt onaj primjene tog dokingovog rješenja. Međutim, Tomašević je dolaskom na vlast od toga odustao. Dobro, što je s Resnikom i sa pričom? Znači, Resnik je nešto što Zagrebu ne treba. I kada Plavi grad dođe na vlast, a vjerujem da ćemo doći nakon sljedećih izbora, neće biti novog odlagališta. Šta Tomašević želi? On želi odlagališta Sjekuševca još prebaciti na Resnik. Kao što je htio napraviti novu kompostanu gore u Podsljemenskoj zoni. Da, u Markuševcu. Već je, pa smo ga ipak prisilili da odustane od toga. Jer je htio zagraditi i gore. Prema tome, i ono što je najbitnije, da veliki protivnik spalionice, Tomislav Tomašević odjednom zagovara da se u Resniku gradi spalionice. A spalionice otpada su prevladana tehnologija. Tehnologija koja se više u svijetu ne gradi. Da se mi vratimo 30 ili 40 godina unatrag, onda bi sigurno rješenje bilo i spalionice. Danas više spalionice nisu rješenje. Dobro, kad smo kod smeća i kod tih užasa, u dobrom dijelu centra grada jedan dio spremnika je sagrađen, ali jedan dio nije sagrađen. Cijelo ljeto su u nizu glavnih ulica u Zagrebu sklonili kante za smeće. Nove spremnike nisu napravili, što je, mislim, kako bih rekao, umobolno. Gdje će ljudi nositi smeće? Onda su organizirali punktove gdje možete nositi, kao da je 46. Hoće li ti spremnici uopće biti dovoljni, obzirom na količinu koju ih ima? A u gradu živi, ne znam, u centru grada živi, na pamet govorim, 50.000 ljudi. Podzemni ili polupodzemni, i tu možemo puno toga pričati. Kako se uopće to gradilo i kako se namještao posao samo jednoj tvrtki i kako su u biti ta tehnološka rješenja podzemnih spremnika najlošija moguća. Zašto? Pa vidjeli ste možda i one videe oko praženja. Zato što, vidite, Tomašević ugrađuje one podzemne spremnike za kojima je jedna tvrtka donirala jedan spremnik i on je točno napravio specifikaciju po tom modelu koji se mora vaditi. Znači, vi morate doći sa specijalnim kamionom, zakvačiti taj kontejner koji je unutra, izvući ga vani i to je vrlo, vrlo složeno umjesto da se primijenilo od modernih rješenja gdje imate dolje na hidraulici spremnik, stisnete gumb, on se digne na razinu kolnika, dođe ovo klasično vozilo za odvoz otpada i odvez. Dakle, sad se moraju nova vozila kupiti. Pa i kupili su nova, imaju problema s time, ali u pravilu dolaze dva vozila. Jedno koje ima dizalicu i kuku, drugo koje prima otpad. Pa snimljen je jedan video na tu temu realnosti koji je na razini teške satire. E, ali sad na stranu to, trebaju nam ti spremnici i nije loše da se širi centar grada riješi na taj način. Ali to se radi izuzetno sporo i ono što je bitno. I ti spremnici se neredovito prazne. Pa onda vidjeli ste, građani su prinu kad nema mjesta unutra, ostavljaju otpad okolo. Pa se sad uz njih dodavaju ove kante plastične. Stare. Stare, da, da. Tako da mi svjedočimo jednom neredu. Praktički što god taknu, oni u nerede, a takli su sve. I mi smo sad samo na otpadu i prometu, ali tako u bilo kojem segmentu grada kojeg su se dotaknuli. Ko će dočekat svibanj? Idemo na prvi blok reklama i vraćamo se na to. U prodaji je najnovija knjiga Tihomira Dujmovića Hrvatske povijesne istine nastala po emisijama emitiranim na Z1 televiziji. Nepoznati detalji o rimskim sporazumima, istina o Vladi Ranogajcu koji je 45. osobno potpisao 748 smrtnih presuda da bi i danas jedna zagrebačka ulica nosila njegovo ime. Zatim nikad objavljene tajne o puču Vokić-Lorković, analiza laži o sudbini kozaračke djece kao i broju žrtava Jasenovca. Istina o 8. svibnja, kada je ubijeno 11.000 Zagrebčana, 26.000 ih je uhićeno. Detaljan prikaz srpskog genocida nad Hrvatima, te britanske prevare na Blajburgu. Kao i otkriće FBI-a da je Beograd u Ameriku slao lažnog Nikolu Teslu da daje medijima izjave u korist četničkog pokreta. Samo su neke od tema ove knjige. Sadržaj kakav u Hrvatskoj do sada nikad nije objavljen. Knjigu možete naručiti na broj 099-3996-011. A cijena je 25 eura s plaćenom poštarinom. Evo
Evo nas natrag. Tramvaj i autobusi. Vlast se stalno hvali da su kupili velik broj novih autobusa, novih tramvaja. Praktički se radi o prastarim vozilima. Ja mislim da niko normalno ne kupuje stare, nego valjda nove tramvaje, pa koliko ih bilo da ih bilo. Kako vi imate informacije? Pa, stanje vam je u ZET-u trenutno sljedeće da vam svaki dan 30% autobusa i tramvajskih garnitura ne iziđe na pruge. 30%? 30%. Recimo, prekjučer garaža u Dubravi od 160 autobusa u funkciji je bilo 110. Od 160 koliko je taj dan trebalo iziđi na prugu. Zašto? Zato što ne održavaju. Znači, oni dolaskom na vlast... Pa to ste rekli i pre 3 godine. Moguće da u 3 godine ništa... Ne, stanje je gore. Jer oni s jednog autobusa skidaju dijelove, stavljaju na drugi. Tako rade i s tramvajima. Od nekih 185 tramvajskih garnitura koliko treba izići na prugu, iziđe oko 130. Tako da je to, i to građani naši sad vide. Mislim, pa da. Ja osobno dobijam svaki dan i mailove i poruke na Facebooku da jednostavno je to dramatika. I to je razlog jer je puno građana pribjeglo tome da ide na posao automobilom jer se više ne može pouzdati u javni prijevoz. I to je dodatno doprinosi gužvama. E sad, situacija će biti samo gora. Jer... Iako se kupe, kupljeno je nešto, čini mi se, iz Beča, polovnih autobusa, što je sramotno za grad Zagreb. Grad Zagreb u svojoj povijesti nije nikad kupao polovna vozila, nego je polovna donirao drugim gradovima u Republici Hrvatskoj, ako se sjećate. Kupao je uvijek nova i održavao je. To je što se tiče autobusa. Što se tiče tramvaja, Tomašević kao mantru ponavlja, kaže, 15 godina se nisu kupili novi tramvaj. To sam vas htio pitati. Ali ako ste vi prije 15 godina, ta isporuka je kupili 142 nova tramvaja, onda sigurno nemate potrebu 15 godina ni kupovati. Znači, prije 15 godina, zadnja isporuka je bila 2010. Znači, prije 14 godina, grad Zagreb je od Končara, a tu je u proizvodnju bio uključeni Gredelj, znači, kupio 142 nova tramvaja i financirao ih isključivo gradskim novcem. Tad nije bilo europskih sredstava. Isto tako, bivša gradska uprava je ugovorila s vladom evropska sredstva za 20 kraćih Končarevih tramvaja s kojima se sad Tomašević diči da će, oni će doći u vrijeme kad je on gradonačelnik. Ali on nema veze s tim. To je ugovorila bivša gradska uprava. Kao što mu je gradska uprava osigurala sredstva za 65 novih autobusa koji su došli prošle godine. Isto evropska sredstva. Jako je dobro poznato da je Milan Bandić i ministar Butković su potpisali taj ugovor negdje, čini mi se, 2020. ili 2021. Prema tome, znate, a što je Tomašević napravio? Osim što ne održava to postojeće, on ni ta 142 nova koji su stari 15 godina, on njih ne održava, nego s jednih skida dijelove i stavlja na druge. Pa jedna trećina ni njih više nije ispravna. Razumijete, on s druge strane je ugovorio prije više od godinu dana, sad gotovo prije godinu i pol dana, kupovinu 11 rabljenih tramvaja iz Augsburga, od kojih su dosta stigli 5. Ja se sad pitam, pompozno su govorili da će, oni su plaćeni prije godinu i pol dana. Po namještenom natječaju, jer nije poštivan zakon o javnoj nabavi, nego je netko otišao u Augsburg iz ZET-a i baš dogovorio točno 11, točno tih dužina, točno tog broja sjedala i tak dalje. I jedino su se mogli javiti, mogla se javiti ta tvrtka iz Augsburga, nitko drugi. Prema tome, ali zamislite i posao koji su dogovorili s Njemcima, došlo je do sad svega 5. Do 1. lipnja ove godine samo 3, a nakon 1. lipnja još 2. I često su u kvaru ti, jer to su rabljeni tramvaji koji su stari već 30 godina. A zamislite tu obnovu kad ih je navio Tomašević, on je rekao da su de facto novi, a da su stari 15 godina. Prepolovio. Oni su stari 30 godina i pitanje je da li će ikad doći svih 11. A kupljeni su i plaćeni svih 11. Možda bolje da ne dođe ili odmah nekako muzej stavio. Pa Njemci su riješili starog željeza, koje smo mi, mislim da smo svaki taj tramvaj platili negdje oko 300.000 eura, pa plus prilagodba i tako, sigurno taj trošak oko jedne garniture je oko 500.000 eura. Super. I sutra ćemo to morati zbrinjavati u starog željeza. Plaćati nekome da to preuzme. Evo, dobro, to je način kako on rješava problem. I mi imamo situaciju koja će biti samo gore. Njemu ni sad masovna kupovina novih vozila ne bi pomogla, jer i nova moraš održavati. Oni su jednostavno tu službu za održavanje u ZET-u devastirali. Kao što ne održavaju ni vozila čistoće, ni vozila Zrinjevca, ni zagrebačkih cesta. Svugdje je isti problem. Ali nevjerojatno je trpeljivo Zagrepčana. Mislim, nisu Zagrepčani
prema svim vlastima jednako trpeljivi. Recimo, oni kad su počeli mijenjati prugu prema Mihaljevcu, onda su, naravno, autobuse su počeli voziti. U gradu je plus 40, bez jedne nastrešnice stavili su stajališta za autobuse. Ja sam vidio jednu ženu koja je pala u nesvijest ovo ljeto, jer je na plus 40, staja 40 minuta. Nikom to nije vijest, niti je neko prosvjeduje. Zagrebčani šute, mislim da može biti još gore da će šuti. Pa dobro, sve do određenja. Mislim da će Zagrebčani progovoriti u svibnju na izborima. Znate, teško je, ja se trudim otvarati teme, i moram priznati kad mi kao stranka ili klub u Skupštini imamo neku temu da nas mediji poprate. Ali ta tema se ugasi isti dan. Oni objave taj jedan dan i nema onog istraživačkog novinarstva nitko se ozbiljno nije pozabavio neodržavanjem tramvaja i autobusa. Nitko nije otišao poslikati stanje i poslikati one tramvajske garniture ili autobuse koji su parkirane, a s njih su skinuti rezervni dijelovi. Recimo, to je tema za istraživačko novinarstvo. Ne bi ih do duše ni pustili, jer za razliku od prije, sad se više u novinarima ne daju informacije. Tako da ja da malo branim i novinare, otežano im ih ja kad pritam, pa mjesecima se ne odgovara nikom. Evo, pokušajte vi postaviti neko pitanje koje ne paše Tomaševiću, u bilo kom obliku neće dobiti nikad odgovor. A što je istina, a to je njegova velika obrana, da je u Zagrebu enormno porastao broj automobila i da obzirom na taj porast nije moguće preko noći napraviti red? Ba, preko noći je moguće napraviti nered. Ako imate Tomaševiće sposobnosti, nikad red ne možete napraviti. U Zagrebu je porastao broj automobila kao i svugdje. Međutim, imate nekoliko situacija koje se namjerno prešućuju. Da u Zagrebu su registrirani automobili brojnih tvrtki koji nose zagrebačku registraciju, a koriste se po cijeloj Hrvatskoj. Da su brojne rentakar kuće registrirale automobile u Zagrebu, koriste se po Hrvatskoj. Taksi, kuće. Ali isto tako imamo i visok standard jednog dijela građana koji ima automobil i za vožnju po gradu i automobil s kojim ide na put. Znači, ne vozi se istovremeno s dva. Tako da nije problem Zagreba u tolikom porastu broja automobila, nego problem Zagreba je, a navešću jedan plastičan primjer, vi u Donjem gradu imate dva pravca koji vode od zapada prema istoku. Imate Zeleni val i imali ste pravac Deželićeva, Masarikova, Preradovićeva, Berislavićeva, dođete na Zrinjevac, Đorđićeva i na Trgu sa žrtava fašizma. Ovaj pravac zatvaranjem dijela Masarikova je prekinut. Znači, vi ste od dva pravca u Donjem gradu, od zapada prema istoku, onaj prekinuli jedan. I tu je problem. I to ne možete nadomjestiti ničim. Znate, ako vi od onaj... Pa i Staru Vlašku su prerezali. A onda možemo nabrojati. I drugi primjer, kad se spuštate Medveščakom, dobar dio koji nastavlja Vlaškom prema istoku grada je skretao lijevo s onim malim stotinjak metara Stare Vlaške. Oni su to zatvorili. I niz takvih intervencija. I to je ključni problem. Plus toga, semafori u gradu Zagrebu se uopće ne održavaju. 3,5 godine. Vi razinu potrošenosti sredstava za održavanje semafora se kreće oko od 15 do 20% na razini godine. Jučer su držali neku presicu od Centru za upravljanje prometom. Znate koliko su u prvih 6 mjeseci ove godine potrošili od planiranoga za Centar za upravljanje prometom? 1%. Planirano je 3,7 miliona eura, a oni su potrošili negdje 35 tisuća eura. Znate, prema tome ne ulaže se... Mi smo došli sad u poziciju da tamo gdje su desetljećima sinkronizirani semafori, kao što je Zeleni val, više se nisu sinkronizirani. Čak štekaju i na Zelenom valu. Što je uvijek besprijekorno radilo, pa čak i u to doba onaj socijalizma i Jugoslavije, Zeleni val je bio jedan primjer, svjetski primjer kako se reguliraju semafori na određenom pravcu. A ako vi ne održavate semafore, ako ne radite njihovu regulaciju, usklađivanje 3,5 godine, imate to što imate. Znate, i to je puno veći problem, plus toga ovo što su zakomplicirali s parkingom. Puno je više kruženja i traženja parkirnih mjesta. I tu se. I sad... Možda ključna stvar je da u 4 godine, evo sad će biti 3,5 godine, sad pompozno kreću s tim, mediji to prate kao da se ne znam šta događa, prva garaža koja bi se trebala raditi sada u ovoj... Ma ne, vidite. Preko puta staračkog doma, no? Ne, ta se garaža neće raditi dok oni budu na vlasti Kozmeta. Klajićevo, ne? Znači, garaža u Klajićevo je projekt koji je davno planiran i koji imao građevinsku dozvolu. I Tomašević je dok je bio u oporbi bio jako protiv tog projekta. E, međutim, prije pola godine se sjetio
I to ne na način da iskoristi postojeću građevinsku dozvolu, nego da ide u novo projektiranje. Raspisao je natječaj za projektanta i zamislite, projektiranje tako važne garaže su povjerili tvrtki koja ima jednog zaposlenog i taj jedan zaposleni je diplomirani ekonomist. Da li biste vi vašu projektiranje vaše kuće povjerili nekome koji je diplomirani ekonomist i sam je on zaposlen u toj tvrtki? Evo, toliko o tome. Znači, projektira se ono za što već imaš građevinsku dozvolu. Ako se htjelo nešto promijeniti, povećati kapacitet ili nešto, onda ste mogli novelirati postojeću građevinsku dozvolu i postojeću projektnu dokumentaciju. I taj gospodin, kad se javio, on se pozvao na reference nekih projektanata iz Beograda, što mi provjeriti ne možemo koliko su kvalitetne njihove reference. I s takvima je, to je ozbiljnost kojom on pristupa izgradnji garaže u... Znači, kad će ju izgraditi? Ona je tek povjerena na projektiranje nekomu ko projektirao nikad garaže nije. Nadam se da nije radio nasrešnicu u Novom Sadu. Pa možda će, ne, da. Mislim da taj projektant koji je projektirao to u Novom Sadu, da on nije više među živima, ali bio vrlo kvalitetna projektanta, ali ovi koji su to trebali održavati, oni nisu održavali. Ti su problemi. Strašno. Biciklističke staze. Ja ne vidim biciklista, vidim jako puno staza. Tu i tamo vidim nekog biciklista koji izgleda kao iz ovoga neke dobre reklame. Naime, 100 stvari mora funkcionirati. Bilo bi divno da Zagreb ima praksu kao Amsterdam, ali nema. Uopće nije tako projektiran i cijela ta priča koja se... I nije naša kultura življenja tako. Tako je. To je nešto što se nasilno utrpava unutra. Nemam ništa protiv biciklista. Nemam ništa ni protiv maratona, ali me silno smeta da svaku nedelju, kao da je grad okupiran, vi morate ići skroz do Dubrave ili ovdje do iza Črnomerca da bi došli do Novog Zagreba. Jer ljudi trče po gradu. Pa imate Jarun, tršte po Jarunu. Da. Ovo što se tiče biciklista, tu se ipak potencira jedan teror manjine nad većinom. To je baš teror. Jer ako vi na Trgu Republike Hrvatske ispred sveučilišta napravite dvije biciklističke staze, gdje je jedna viška jer biciklista nema i koje ne vode nigdje. Znate, i onda ih još stotinama stupića, a svaki stupić dođe negdje oko 160 eura. Počičkajte ih onako, očito da bi netko isporučio na 1000 stupića i dobro zaradio. I vjerojatno se možemo od svima podijeliti. Ako to stavljate, pitanje je čemu? A sjednite tamo, evo, ne sad. Svaku uru prođe jedan. Svaki sad prođe jedan, ali se time uništilo se tamo 30 parkirnih mjesta. Znate, smanjio se broj traka za automobile. Sve se slilo u jedno i naravno stvorili ste još veću gužvu. I onda pričate da su krivi Zagrepčani jer se voze automobilu. Pa ako zatvorite, kako će se voziti? E, prema tome, ako želite, poznato je u svijetu, ako želite graditi biciklističke staze, morate jako puno uložiti. Prije svega morate riješiti promet u mirovanju, a to znači sagraditi garaže ili neke alter. A oni, evo sad u 4 godine vlasti, nisu sagradili niti jedno parkirno mjesto. Niti jedno. E sad, kako ćete vi riješiti, otvoriti prostor za biciklističke staze, a ako niste se maknuli parkirane automobile, a nemate ih gdje maknuti? Znate, i mi se vrtimo u kolo i tako prođu 4 godine i sad oni pompozno najavljuju, dobro, nismo sad, ali sad će im svi projekte završiti 2028. Da, to im je sad glavna. A to je, laž i obmana će, ne daj Bože da oni dobiju vlast, bit će još veća laž i obmana nego što je bila u prvom mandatu. Još jedna stvar o kojoj se zapravo ne govori ili vrlo, vrlo rijetko, ali nikad tako otvoreno, ja neću bježati od toga, to je moja impresija. Tomašević je uništio advent u Zagrebu. Prva godina je izgledala kao da je zabranjen advent. Postojalo je ono 10 mjesta, evo reda radi, i to je baš do vulgarnog dovedeno. Evo vam pivu i kobasicu, vidite da imamo advent. Baš imam da ne postoji jasna svijest da se taj advent minimalizira. Ne može ga se uništiti. Ne, ako se sjećate, na presici kad je on najavljivao prvi advent, kad je postao gradonačelnik, rekao da će to biti zeleni advent. Ja ni dan danas ne znam što to znači zeleni advent. Ali, mislim, nije on je upropastio i advent 21. i 22. i 23. i neće biti bolji ni ove. Iz dva razloga. Niti on zna organizirati advent, niti on to želi. Jer sjetimo se istaknuta Možemovka, gospođa Borić je nedavno izjavila da ju srce boli kad vidi kako mladi idu na misu u Svetu Mati Slobode. Znate, i ako nekog srce boli, ako onaj je vjernik ili njeguje tu hrvatsku vjerničku tradiciju i zagrebačku, pa kako će organizirati advent?
Jel bi vi mogli organizirati nešto što vam je tako bolno i tako strano? Dobro, mislim... Tomašević rekao da je on u prvoj godini zaustavljao kriminal, da se tu davalo kako se htjelo štandove kome, da je to bio jedan od razloga zašto je bio smanjen broj ovoga ponude. Nema, šta je od toga? Mi šta ne vidimo, on je stalno pričao o nekom kriminalu, ali u ove četiri godine ja ne vidim. Tu sam vas htio pitati, koliko je kriminalizirano, odnosno sudski procesuirano afera koje su možemo osigurali i koje su mediji gurali kao notorne afere? Ja koliko znam, Tomašević nije predstavio javnosti niti jednu aferu koju on prijavio i koja je završila nekim sudskim epilogom. Ja ne znam niti za jednu. Znate li vi možda? Ne znam. On je dok je bio, dok je bio u oporbi, dramio je sve i svašta. Ali mi ne vidimo epiloga. Evo sad, vrlo jedan plastičan primjer. Žičara je bila, on je napravio dramatiku, on je napravio dramatiku da je to najskuplja žičara u povijesti. Ta žičara je koštala 70 miliona eura. On je kao oporbenjak govorio da košta preko 100 miliona eura. Kad ju je otvarao, rekao je da košta 70. I fino čak zapjevao u stamburaše i s tom žičarom časti Zagrepčane. E sad pogledajte, ta žičara je duga 5 kilometara. Ima 86, ja mislim, gondola. Ima dolje velebnu polaznu stanicu sa 340 parkirnih mjesta u garaži. Ima podstanicu Bestrovac, ima gore velebnu stanicu na Sljemenu. I sve je to koštalo 70 miliona eura. Znate koliko će Tomašević platiti obnovu u Spinjače? Ove, u Tomićevi. Tomićevi. Koja, znate koliko je duga? 66 metara i nema 86 novih gondola, nego samo dvije. Platit će 7 miliona eura. 10% od Sljemenske žičare. A sad je odabrao izvođača, i to Sarajevsko-crnogorsku tvrtku, za žičaru na Crvenom spustu, za 12,5 miliona eura. Duga je 800 metara. To je zlatna. Da, četvero sedežnica će biti. Istovremeno, i mislim da je tvrtka Leitner isporučitelj opreme. Ta ista tvrtka trenutno isporučuje opremu u Kitzbühelu za žičaru koja je duga 1250 metara. Znači 50% duža nego Sljemenska. Koja je šestero sedežnica i koja ima onu haubu da se malo zaštitite dok se vozite. Za 7 miliona eura. A ova? Ova 12,5. 450 metara kraća i četverosedežnica. I to je taj transparentni i pošteni Tomašević. I takvih primjera bi ja mogao nabrojiti koliko hoćete. I postoji jedan određeni broj kaznenih prijava koje su u tijeku su izvidi. Ja se nadam da će prije ili kasnije doći rezultat. Je li imate dojam da... A uvjeren sam, ako iole bude funkcionirala Hrvatska pravna država, ja u nju vjerujem, da će Tomašević i njegovi suradnici za to odgovarati. Je li imate dojam da u nekim segmentima vlast, centralna vlast, savezna vlast, neću reći štiti, ali žmiri na takve i slične stvari? Bilo je par trenutaka kad je vlast mogla zapravo srušiti vladu, da su zatvorili Jakuševac, a imali su pravo zatvoriti nakon svega onoga i ovih kršenja zakona, da. I reći, izvolite reći kako znate, i umijete izazvali bilančano vjerojatno pad. Znate što, tu je dvojako. Bilo je različitih. Ja najviše kad je u pitanju otpad sam pratio ponašanje državnog inspektorata. Pa dobro, to vidite, je... U listopadu 22. je bilo napisano rješenje za zatvaranje Jakuševca, pa je to ipak stopirano. A je? Da. Pa je slično nešto bilo i u listopadu 23. Međutim, onda kad se dogodi odron ili eksplozija, ipak je Kušavec zatvoren za bio otpad i za dio otpada. Ali tek kad se dogodila drama. Moram reći i ovi nalazi iz siječnja ove godine koje je državni inspektorat dao, kad je pronašao i da se nisu pridržavali građevinske dozvole i da protiv Vića podignut optužni prijedlog i tako dalje, je na neki način, a ja bih rekao, eskulpirao tu toleranciju, jer po meni, ja sam to javno govorio, prve dvije godine državni inspektorat imao nevjerojatnu toleranciju prema Tomaševiću i neredu koji je radio na Jakuševcu. I time je dio državnog inspektorata, neću reći svi, ali dio državnog inspektorata je žmirio na ono što smo upozoravali, da se bio otpad vozi na Jakuševačko brdo, da se prašina od mljevenog
glomaznog otpada vozi na Kuševačko brdo. Žmirili su na to. Slali smo im i fotografije i sve, ali nisu poduzimali ono. Odnosno, kad bi neki inspektor i napisao rješenje o zatvaranju, bio bi nekako zaustavljen u toj svojoj nakani da zatvori. Znate, dakle, postoje neko duboko grlo koje je rekao nešto, ne. Netko je štitio Tomašu. Ja sam to javno i govorio i prozivao. Mislim da to je s vremenom, jer je to ostalo, vidite, sad, nakon stradavanja ovih 9 radnika, odgovoran je Tomašević, Vić, uprava holdinga. Ali možda je odgovoran onaj koga je cijelo vrijeme štitio. I možda je to razlog zašto još uvijek nemamo rezultate istrage. Evo, možda u to, na tom tragu nakon treba. Nakon toliko vremena. Nakon godinu dana. Znate, a stradalo je 9 ljudi. I dopušta se Tomaševiću da besramno i dalje u javnosti iznosi laži. Vić je prije nekoliko dana govorio, kaže, nije bio otpad uzrok. A odvezo si gore gotovo 50 miliona litara vode. I deponirao na brdo. Pa naravno da će ga razoriti. Dinamo, šta je na kraju se? Isto, prošlo su 4 godine. Mislite, stadion? Čekamo, da, stadion. Ništa. Čekamo Krančevićevu. Ovo još koliko nije znam, bit će 28. god. Tako je sad najavljeno. Naravno da neće biti. Ako Tomašević ostane čekajte, na vlast... Čekajte, Dinamo ili Krančevićeva? Krančevićeva će biti ranije. Krančevićeva je trebala do sad već biti gotova. Po novom bit će 26. gotova, a Dinamo stadion 2 godine kasnije. Međutim, Tomašević je izgubio 4 godine. On je mogao bez problema započeti izgradnju Dinamovog stadiona da je to znao i htio. Niti je znao, niti želi. Dobro, čekao se dogovor sa crkvom, to je njihovo obrazloženje. Dogovor sa crkvom, to je još jedna laž koja se vrlo vješto. Dogovor sa crkvom nije bio uvjet za pripremu i izgradnju stadiona. Znači, grad Zagreb je čisti vlasnik nad cijelim kompleksom Maksimira i Svetice. I mogao je dobiti građevinsku dozvolu. I zadnju građevinsku dozvolu smo mi dobili 2018. za onaj natkrivanje zapada i sjevera. Nije, nažalost, konzumirana. A ja sam vodio taj projekt, da nije grad bio čisti vlasnik, ne bi dobili tu dozvolu. Znači, nije u tome problem. Problem je u tome što je, jer se tamo u naravi ne može vratiti crkvi. I dužna je vlada obeštetiti bilo u zemljištu, bilo u novcu. To je dogovoreno. I hvala Bogu, to je dogovoreno. A Tomašević je to dosta onako vješto PR-ovski prikazao da i on sudjeluje. Ako ste vi pratili, nikakav dogovor između crkve i Tomaševića nije potpisan. Nego između vlade. Između vlade, između vlade i crkve. Da će vlada nadoknaditi crkvi to zemljište, dio zemljišta gdje je nekad bio onaj samostan časnih sestara. Dakle, to nije onda je vlada tražila od Tomaševića, ne vjerujući mu, potpiši ti sporazum da nećeš raditi zapreke kod ishođenja građevinskih dozvola za crkvu. To je Tomašević potpisao s vladom. Da će tamo gdje je D8, to je zona za gradnju crkava, to ostati, da to neće promijeniti u GUP-u, a tamo gdje nije u GUP-u D8, da će to staviti u GUP. On je to potpisao. To je bio razlog zašto je on na stolu zajedno sa... Tako je. Ali on nije ništa potpisao crkom, niti je bio uvjet. On je mogao bez problema. Mogla je i bivša gradska vlast, ali nije toliko vodila brigu o izgradnji stadiona, vjerojatno je bilo razloga. On je mogao bez problema do sada ishoditi građevinsku dozvolu i započeti radove bez obzira na bilo kakav dogovor crkvu. To je njemu došlo kao PR-ovski izgovor da eto nije mogao i da je on tobož nešto riješio. On nije riješio apsolutno ništa. Dobro, a Krančevićeva 3,5 godine lopata nije zakopana. Krančevića, ako govorimo, mene često pitaju, Tomašević završava projekte bivše vlasti, isključivo je to, završava i sporo i skupo, ali jedini njegov originalni projekt je ideja da gradi stadion u Krančevićevo. Što je sulud projekt. U situaciji kad mi imamo, mi smo prije primopredaje vlasti ishodili građevinsku dozvolu za novi stadion 8.500 u Sesvetama, platili komunalni doprinos i on je dopustio da ta dozvola ode u zastaru. Nije htio graditi. Znači, oni mogu paralelno u Sesvetama do sada za nekih 11 miliona eura sagraditi stadion na kojem bi mogao igrati reprezentacije i Dinamo dok se ne sagradi Maksimirski stadion. Odustao je od toga. Iz kojih razloga samo on zna. A onda je od njegovog zamjenika Korlet, kolege s katedre, su imali jedan stari projekt rekonstrukcije Zagrebovog stadiona koji su izvukli iz ladice. Grad im je platio nekih milion i pol kuna idejno rješenje. I onda su raspisali natječaj za glavni projekt i za ishođenje građevinske dozvole. Izazvali su se u toliko što kolege nisu dobile to na natječaj, nego dobila neka tvrtka iz Osijeka koja je projektirala Pampas. To je jedan razlog.
Drugi razlog je što tamo u zoni gdje je stadion u Kranjčevićevoj je po GUP-u nužno izraditi UP, urbanički plan uređenja, koji se točno zove stadion NK Zagreb. I oni kao veliki legalisti to zaobilaze i kaže mi nećemo donijeti UP-u, pa onda raspisati arhitektonski natječaj, nego eto, završit ćemo po ome i kao što vidite, jako se muče, rade pritiske na kolege u Gradskom uredu za graditeljstvo koji potpisuju građevinske dozvole, da izdaju građevinsku dozvolu iako je ona protuzakonita. Jer se tamo ne može graditi novi stadion bez donošenja UP-a. I tu je sad borba, najprije su pričali o 12.500 mjesta, sad su smanjili na 11.5, pa su govorili da će koštati 20 miliona eura, sad već govore da će koštati 30, znači tri puta skuplje od Sesvetskog, koji je već mogao biti sagrađen. I ono što ćemo mi napraviti kad dođemo na vlast, istog dana odustati od izgradnje stadiona u Kranjčevićevoj, ali ćemo tražiti odgovornost onih koji su potrošili stotine tisuća eura na bespotrebnu projektnu dokumentaciju i na silovanje situacije da se protuzakonito tamo izda građevinska dozvola. Tamo, ako se izda građevinska dozvola, ona će biti protivna i zagrebačkom GUP-u i zakonu o urbanizmu. A šta, vratili bi se u Sesvete? Treba sagraditi stadion u Sesvetama kao nešto što možete napraviti najjeftinije i najbrže. I primit se napokon Maksimir. I primit se Maksimir. Dobro, kad govorite o novcima, nedavno je objavljena jedna zastupnica gradska, da Tomašević, publika o tome jako malo zna, barem koliko ja pratim medije. Dakle, Tomašević za razne udruge godišnje isplaćuje 7 do 8 milijuna eura. Te iste udruge onda idu vladi na kasu po nova sredstva. Lako je tako živjeti. Dakle, to su udruge koje žive zapravo na državnim jaslama. Plenković je uključiv, pa onda i on rade da novce, nego da se s njima ima problema. S njima, znači i s Briselom. Neki dan je objavljeno da je jedna udruga dobila preko 109 tisuća eura za ovaj program. Queer New York, pa Noć performansa, pa EU Island Connect, pa opet Queer New York, pa perforacije u Argentini, pa Queer Zagreb i na kraju lektira čitanje kvira. Queer je zapravo u šire publike LGBT. Dakle, grad za protežiranje LGBT-a, homoseksualizma, lezbijstva i ostalih opcija daje stotine tisuća eura. E vidite, malo ću vas korigirati. Nije 7 miliona eura, nego 12.5 u ovoj godini. Ono što je nama vidljivo, moguće da je to s nekih pozicija i puno više. Znači, to je 12.5 miliona eura u ovoj godini. A ova udruga o kojoj govorite, jedan od čelnika te udruge je Gordan Bosanac. Zastupnik možemo u Gradskoj skupštini i sad zastupnik u EU parlamentu. Ono što su oni, osim što daju nevjerojatno velike novce, oni to daju svojima, znači ljudima koji su zastupnici u Gradskoj skupštini. Najistaknutiji možemovcima, recimo potpredsjednik Gradske skupštine Teodor Celakovski, njegova udruga dobije, čini mi se, 45 ili 46 tisuća eura. Bez posebnog obrazloženja. A onda vam jedna druga udruga dobije 14 tisuća eura gdje u obrazloženju piše da je to neka druga za honorar Teodoru Celakovskom. Znate, to je nešto što je jednostavno zdravom razumu neshvatljivo. I oni su od njihovih vijećnika na razini mjesnih odbora, pa gradski četvrti do skupštine, svi su osnovali neke udrugice i svi dobivaju neki novac. I zato je tih 12.5 miliona eura, ali nije samo to, oni vjerojatno iz drugih pozicija, što je nama teško upratiti. Ali kad dođemo na vlast, sasvim sigurno ćemo se time pozabaviti i istjerat ćemo stvari na čistac. Ali to je nevjerojatno. Znači, svi njihovi zastupnici imaju neku udrugu i svi dobivaju novce iz gradskog proračuna. I sad kad pogledamo kako se bacaju novci, vratimo se na najnemilosrdniju. Ali oprostite mi samo ovdje. Ali kad imate recimo kulturno-umjetnička društva, koji zaista, grad Zagreb ima jednu sjajnu tradiciju i kvalitetu, kudova za njih novca nema. Kad gledate mlade, darovite sportaše, kad gledate djecu, kad gledate sportske klubove, za njih novca nema. Vidjeli smo i jučer jednu reportažu da su zatvorili dom sportova, a tisuće sportaša koji su koristili dom sportova ne znaju gdje će. Nitko nije napravio neka alternativna rješenja i program. Zapravo je ta vlast... Znači, ima samo za jedne. Da, da. Ta vlast je iritantno ideološki obojena, da tako kažem. Oni skrivaju tu ideološku crtu, ali zapravo ideologija je jako važna. Oni je skrivaju u riječima, iako im nekad, znate, ono što je Tomašević više puta ponovio, da će se u Zagrebu vijoriti samo zastave i podupirati oni projekti i programi koji su u skladu s njegovim uvjerenjima i svjetonazorom.
Ja na to kažem, pa to je 46. Pa ja ne samo to, i Hitler i Stalin su podupirali samo one koji su mislili kao oni. Točno. Znate, gradonačelnik grada Zagreba, treba biti gradonačelnik svih i podupirati i jedne, i druge, i treće, izuzev onih koji zaista su relikti neke loše prošlosti ili nekih zla iz prošlosti. Ali sve drugo. Vi morate podupirati i povorku ponosa i hod za život. A ne samo jedne. I on agresivno kaže, samo ove. A drugi će prestati živjeti. Dakle, sad kad govorim o ovim novcima i tim relacijama, kakav je konačni ceh najodvratnije gradske odluke, apsolutno, to je ona o prestanku davanja naknade majkama sa troje i više djece. Kako je prošao sudski epilog toga i koji je financijski ceh? Htio ga bi staviti u kontekst ovih novaca koji se dijele u Sancu, Celohovskom i ekipu. To što se tiče tog novca, to je kap u moru gradskog proračuna. Koliko je to? Mi smo i tad govorili, vidite, gradski proračun u ovoj godini je negdje 2,7 milijardi eura. To je 20 milijardi kuna. Zadnji proračun bivše glasne vlasti je bio negdje oko 8 milijardi kuna, 8,5. Znači, on je narastao 2,5 puta. A mi smo bez problema tad isplaćivali roditelje odgojitelje, a oni su tvrdili da ne mogu. I, nažalost, Visoki upravni sud im je povjerovao, što je posebno porazno. Ali međutim, radi se samo, ali mi nismo davali Celakovskom, mi nismo preplaćivali, znate. Nije Sljemenska žičara bila preskupa, nego preskupa je ova četverosedežnica i preskupa je obnova uspinjače. To je preskupo i nije bilo toliko. Enormni su gubici u Zagrebačkom holdingu koje oni prikrivaju tako da povećavaju cijene. Pa vam onda Zrinjevac sad iz tabla po 460 eura, a realna je cijena 150. I tako se odljeva taj prikupljeni novac. I da se vratimo, zašto je ovako velik gradski proračun? Zato što su rasle plaće, a proračun se prvenstveno puni iz poreza na dohodak. A Tomašević je lupio najveću moguću poreznu stopu. Najveću poreznu stopu u Hrvatskoj plaćaju Zagrepče. I naravno, slijeva se sila novac koji on što dijeli svojima, što prikriva svoju nesposobnost pokrivajući dubioze u holdingu. Vratimo se na majke s troje djece. U kojem broju ljudi se radilo? Radilo se negdje o 6,5 tisuća obitelji u kojima je trenutno tad bilo oko 20 tisuća djece. I mi ćemo vidjeti, sumirat ćemo rezultate kad prođe ova godina rođene djece i vidjet ćete da će biti jedan jako veliki pad novorođene djece u Zagrebu, isključivo kao posljedica te antinatalitetne politike koju Tomašević provodi. Sjetite se da su oni te majke nazivali majke okotnice i slično. Strašno. I proveli su tu jednu vrlo uspješnu medijsku kampanju gdje su one najvrijednije među nama, koji su spremni bili žrtvovat se i rađati djecu i time osigurati ne samo budućnost svojih obitelji, nek svi u nas koji će zarađivati i nama za mirovine, oni su ih tako izvrgli ruglu i stigmatizirali. I nažalost i hrvatski sudovi su podlegli tome, ali mi vodimo i pravnu bitku na Europskom sudu za ljudska prava i nisam bez ozbiljnih očekivanja da ćemo uspjeti. Koja je na kraju prava istina o vrtićima? Najviše mašu s tim vrtićima i školama koje su sagradili ili će sagraditi? Samo je taj kondicional. Ništa oni nisu sagradili. Oni su završili dio projekata u školama koje sam ja započeo. I to neke vrlo štetno. Recimo, kad je u pitanju obnova Tituša. A neke još uvijek nisu završili. Znači, primjer, gimnazija Tituš Brzovački završili su je dvije godine kasnije nego što su trebali, jer smo imali ugovorene radove i napravili su veću štetu od 9 miliona eura. Tu se vodi i istraga državnog odvjetništva jer smo kazneno prijavili. I niz je takvih projekata, ali recimo imate zgrada koje su davno trebali biti gotove, kao što je Gornjogradska gimnazija, kao što je prva ekonomska, na kojima su još uvijek radovi, ne vidi se kraja. Recimo, na Gornjogradskoj gimnaziji radove imala tvrtka, mi smo bili ugovorili radove tvrtka iz Zagreba, oni su raskinuli taj ugovor, promijenili troškovnik, stavili skuplje materijale, raspisali novi natječaj, dobila je tvrtka iz Beograda i jedno skoro 40% će doći skuplje nego da su završili po ugovoru koji su zatekli, koji sam ja pripremio i potpisala bivša gradska uprava. Evo, to je o obnovi škola. Znate, s tim da se recimo na Špudu uopće ne izvode radovi, na baletnoj školi na Ilirskom trgu srušit će se zgrada, ne izvode radove, a zatekli su ugovorene radovi, oni su to raskinuli i stoji. Kako grade vrtiće? Recimo, uvijek to ponavljam, ali ponavljat ću dok sam živ. Mi smo raspisali natječaj za izgradnju jednog malog dječjeg vrtića na Žitnjaku. I najpovoljnija ponuda je bila 15 miliona kuna.
Tomašević je došao, raskinuo, poništio taj natječaj, raspisao novi i ugovorio radove za 32 miliona kuna. I hvala Bogu, taj vrtić konačno gotov, ali za 17 više nego duplo skuplji. Hvala Bogu, tako vam oni radi. Hvala Bogu da je prošlo sat vremena, ovo se više ne da slušati, ova kanonada užasa i a mogli bi mi pričati do sutra tako. Hvala vam puno, gospodine. Hvala lijepa i vama. Poštovani gledatelji, evo, pogotovo vi koji ste se odlučili za Možemo pre 4 godine, ovo je ceh vaše odluke, ovo je ceh katastrofalno krive odluke. Ja se toplo nadam da Zagreb još ima pameti i da Zagreb ima znanja i očiju i ušiju da vidi i čuje u čemu zapravo živimo i da će u 5. mjesecu znat postaviti se prema golim činjenicima u kojima živi. Vidimo se idući četvrtak. Idući četvrtak gošće je Željka Markić. Do onda moje poštovanje.